ulaznica tako popularne, 10 kuna samo bile i naravno da bi ljudi dali 100-tinjak kuna ili nekoliko stotina kuna tu, a vjerujem i vama cijeni gledatelji koji gledate kod kuće. U pratnji Dario Šimić, Robert Jarni, Slaven Bilić, temperament za vatrenu broncu, Igor Štimac, sa zvonom od malih nogu, Zvonimir Stoldo, najpoznatiji lakat svijeta, Aljoša Asanović. A ko drugi nego Mario Stanić. Svih strijelaca, Davor Šuker. Iz Makarske za 2 svjetska prvenstva, Alen Bokšić. Još su s nama, samozatajni i vrijedi, Marijan Mrvić. Jedan od senatora vatrenih, Nikola Jurčević. Veteran mnogih bitaka, Nikola Jerkan. Virtuoz nad virtuozima, Robert Prostinečki. Uvijek vjeran vatrenoj boji, Ardijan Kozniku. Buras Kvarnera, Mladen Mladenović. Jedan od maminja, Zoran Mamić. Hrvatsku vodi, a ko drugi nego trener nad trenerima, Miroslav Blažević. Claudio André Tafarel. Tomas Helveg. Giuseppe Bergomi. Ono što svakako treba napomenuti, tu je i Krunoslav Jurčić, Igor Pišćan, Lotar Mateus, vatrene priče, Igor Tudor, Jobanov prijatelj, izravno iz Brazila, intelektualac široka srca, Leonardo. Fernando Rodondo. Jean-Pierre Papin. Manuel Rui Costa. I oluja na lijevom boku, Serginho. Kao Recife Pletikosa. Prvak simpatije i nogometnog umijeća. Veliki pozdrav za Georges Veu.
čvorišta Mark Viduka. Gustavo Lopez. Andrej Ševčenko. Prvak, dame i gospodo, Rivaldo. Ivica Osim. I naš Napoleon Tomislav Ivić. Naša domovino, o junačka zemljo mila, stare slave djedovino, da bi vazda sretna bila, milaka nosi nam slavna, mila si nam ti jedina. Milaku da si nam rana, Milaku da si planina, teci samo drago teci, niti Duna si ljubi, sine more svijetu reci, da svoj narod Hrvat ljubi, dok u njih sunce grije, dok mu hrašće buravi pije, dok mu medved groba krije, dok mu živo srce bije. Divno, lijepo, krasno. Će sigurno zauzeti lijepo mjesto u zvoninoj vitrini uspomena. Ali ovdje, pa gledajte, jednoga Lotara Mateusa i sve, ali evo imam vijest da je sudi naš prvi sudac. Lijepo je, teško mi reći da je opavio svoju dužnost, nije, to je njegovo veselje da je došao tu i kaže bezbrojni igrači, znam ih na desetke koji bi rekli šta mogu, ozlijeđen sam, nema me i pogledajmo ko će početi tu utakmicu koji je bez obzira na sastave koji smo dobili, tu ima aktiv, dakle on je htio igrati zvone, mislio da će igrati samo minutu dvije, ali igrat će čitavo polovreme. I nema zaleđa Šukeru u prvoj akciji i Tafare. To je kombinacija Redondo, Rui Costa, Leonardo i Larvo. Jean-Pierre Papin, imaš li o njemu neke podrobnije? Svi besplatno, ali skupilo se, međutim... Samo, pardon, to je prava akcija, ne zaboravlja se Jean-Pierre Papin. Pa ja mislim da je imao kooperativnost. Ali cijela se stvarno Hrvatska i gospodarstvo i sportske udruge i svi uključili u ovu akciju. A ovo je bio pokušaj Jarnija. A što je toliko dugo? Evo samo malo da vidimo ovo, evo ga, da vidimo oči li... Ne. Samo da vidimo ovo, to je na drugu stranu do Stanića. Ipak je to zakomplicirao Stanić. Napred je već otišao Šuker, bio zaležao Zvone, ide sam. Zvone se vratio u zaštitu Tomas Helveg.
za jednog od najboljih igrača svijeta svih vremena. Sretan sam i zadovoljan sam i mogu. To mislite o Bobanu osobno? Bio jedan od najboljih, ali ne samo igrač. Vidjeli smo da Boban je sve ono što je rekao Lothar Matthäus, ali i još uvijek Kozniku, Zaleža nema Kozniku, čeka ga Pletikosa, Kozniku čeka hoće još prići. Produženo prema Šukeru, Kozniku. Zvone Boban koji se povukao na lijevi bok. Šuker je u naletu, Boban će moći još jednom ispraviti to i to je dobra. Viduka, kombinacije sa Leonardom. Zvone Boban se oprašta službeno od nogometa, jedna veličina odlazi da bi se vratio u nogomet na način na koji će on izabrati. Hoće li biti novinar, što je bio na svjetskom nogometnom prvenstvu? Hoće li biti dužnosnik u Hrvatskom nogometnom savezu, što je možda i najbliže, ili će biti, kako kažem, dužnosnik, to znači možda jednog dana i predsjednik, ili će biti trener, to je stvar njegovog promišljanja i njegove odluke. Sada ovacije ovdje, vatromet, zvone, trči počasni krug, svi su igrači stali, sve te svjetske veličine plješću i zaista osjećaju da odlazi dio njihovog srca, dio njihove duše, jer neću pretjerati, neću biti patetičan ako kažem, jedan je Zvone Boban. Na predivnom ugođaju u veličanstvenom ambijentu nezavršenog Maksimirskog stadiona i to je prilika da se pokaže da Zagreb i treba velik stadion, uređen stadion, jer bit će ovakvih trenutaka. Moj Zvone, lijepo ti bilo i sretno u životu. Ako ste jučer gledali i emisiju Slačionica Roberta Knjaza, Zvone je jedan sretan čovjek, sa svojim životom zadovoljan je. 5+ je rekao da je to što je on doživio i usmjerio je svoj život ka jednom humanitarnom radu, ka pomoći nezbrinutoj i siromašnoj djeci. I evo jedan zagrljaj dvaju osoba čiji su se sudbine ispreplele, Miroslava Blaževića i Zvonimira Bobana. Da vidimo koga to još i tu pozdravlja još ostale ljude. Sa svima je Zvone dobar. Ja nisam sreo još čovjeka koji bi ružno govorio o Zvoni Bobanu. Hvala svima. Hvala posebno mojim prijateljima što su došli iz čitavog svijeta. Hvala moje obitelji i hvala Hrvatskoj. Bog. Iskroman. Desetka, Goran Ivanišević. Evo, to je bilo čuveno kao iznenađenje ko je nasljednik Zvone Bobana. Naravno, ovako malo zadnjih nekoliko trenutaka. Ivanišević, Zec, evo i njegovih prijatelja. Bilo vidjeti neki potez Ivaniševića, Papen, kako da mu lopta ima i dalje točnosti. Nema zaleđa, sasvim sigurno. Tu je Šuker. Šuker nesebično. Dalje na Ivaniševića. Goran Ivanišević je zabio gol reprezentaciji svijeta. Evo, Wimbledonski pobjednik. Maksimirskoj. Zvone mu pješe u studiju napisivati u listu strijelaca. To će biti gol koji će se vrtiti na mnogim televizijama, ali Mladenović, Jurčević, Asanović, pa tako da nije čudo da ovako izgleda i ipak Vjernišević i to bi bilo. Još uvijek sad dolazi Žošveja. I centar šut je bio dobar Leonardo. Pa opet Papen, sad je Papen. Strelac za Hrvatsku bio je baš Goran. Malo me je posrećilo. Dobro sam ga pogodio i nevjerovatno koji osjeća pod ovakvom publikom puni stadion da gol. To je čisti adrenalin.